Pa evo, da sumiramo, u ponedjeljak ovaj tjedan vodstvo stranke Možemo dobilo je potporu vijeća koje je ključno političko tijelo da ponudi SDP-u takozvanu točkastu koaliciju u 4 izborne jedinice. To su 4., 5., 7. i 9. izborna jedinica. Mi smo naravno to odmah i komunicirali SDP-u i jučer smo dobili vijest da je na SDP-u dobivena potpora da se krene u te pregovore. 4., 5., 7. i 9. izborna jedinica su predložene iz razloga što smo u preliminarnim razgovorima sa SDP-om, a na temelju istraživanja, utvrdili da upravo u tim izbornim jedinicama zbroj mandata SDP-a i zbroj mandata Možemo ne samo da daje nam prednost, nego nam daje i eventualni ekstra mandat, a oduzima točno onima kojima oduzeti treba. Iz tog razloga su predložene te izborne jedinice i drago nam je, dakle, da krećemo u pregovore. Mi smo već na temelju vijesti koja je jučer stigla iz SDP-a da se kreće u pregovore definirali i pregovarački tim, te se evo nadamo da ćemo vrlo brzo krenuti i u konkretne pregovore. Kako će onda listo tim izbornim jedinicama izgledati, pola vaših, pola njihovih? Pa to je točno stvar pregovora, dakle to je ona stvar koja se dogovara sa partnerima i kada ćemo to dogovoriti, onda ćemo naravno izvijestiti javnost. Što je vaš minimum izbor čega ne ide? Nećemo razgovarati o minimumima i maksimumima, dakle razgovarat ćemo sa SDP-om kao sa partnerima i mislim da je jako važno da u čitavim pregovorima uvijek prvo komuniciramo međusobno, a tek onda prema javnosti, jer se na taj način gradi ne samo povjerenje između nas koji ćemo u te 4 izborne jedinice zajedno izaći van, nego vi znate da je dio našeg programa političkog vraćanja povjerenja općenito i u politiku i političke procese i želimo se toga držati i na razini razgovora sa partnerima, kao i na svim drugim razinama. Sad još jedno pitanje, znači li to da u tim izbornim jedinicama idete isključivo vi i SDP, bez obzira na to s kim oni potencijalno još služe neke koalicije, ili potencijalno i vi pa cijela njihova koalicija, znači budete? Pa to ćemo također razgovarati sa našim partnerima, dakle sa SDP-om oko te 4 izborne jedinice i to je to. Dakle, evo sada kada smo završili ovaj proces u smislu preliminarnih razgovora i početka pregovora, naravno dalje ćemo također razgovarati i sa kolegicom Dalijom Orešković, jer odluka koju smo dobili na vijeću u ponedjeljak, dakle, podržala je vodstvo stranke da nastavi razgovore i sa Dalijom Oreškovićem. Saborski odbor malo prije jednoglasno za generala Kundića, vidite li vi u ovom dogovoru između dva regija nekakav oblik kompromisa? Pa gledajte, sigurno je uvijek imenovanje između dva brijega, a znamo o kakvim su odnosima i neki oblik kompromisa. Međutim, kada se radi o ovako bitnim funkcijama, a posebno ovako izazovnim vremenima, ja svakako pozdravljam da kompromis postoji. Dakle, pozdravljam da to postoji. Međutim, isto tako mogli smo vidjeti da i po životopisu i po zapravo iskustvu koje general ima se zapravo radi o izboru oko kojeg, ja vjerujem, nije bilo teško postići taj kompromis. A zašto nema kompromisa još oko izbora na čelu SOA-e? Zašto se izbor na čelu SOA-e vezuje uz neke procedure? Treba li to vezivati? Pa ovako, dakle, reći ću da SOA treba ne samo unutarnje jačanje, nego treba i zakonodavni novi okvir, posebno koji se tiče i zakona o sigurnosnim provjerama, ali i na temelju činjenice da se jako puno stvari u okruženju promijenilo, u načinu na koji se razmjenjuju podaci između država članica Europske unije, ali i drugih partnera, pa i s obzirom na cjelokupno sigurnosno okruženje, mi smatramo da treba nam i novi normativni okvir, a ne samo, dakle, da se ne vrtimo samo oko pitanja koja je čelna osoba. Sabor je taj koji vrši krajnju kontrolu nad radom sigurnosno-obavještajnog aparata i tu ulogu treba i učvrstiti. A što se tiče osobe na čelu SOA-e, ja mislim da to svakako treba biti osoba u koju povjerenje imaju ne samo dva brda, nego i ova institucija ovdje i to velikom većinom. Ja
Znači li to da dovodite u pitanje, imaju svi povjerenje Matića? Da, pa sigurno dovodim to u pitanje. Da, i sigurno nemaju svi povjerenja. Pa, mislim. Što vi mislite, dakle, nekom izbor? Ako dođe do kompromisa između dva brda, hoćete li vi biti negdje između? Gledajte, nama je važno da li osoba koja je na čelu sigurnosno-obavještajnog aparata je spremna djelovati neovisno od partikularnih interesa i je li spremna obavljati onu funkciju koja se od SOA-e sada traži i interno, dakle na nacionalnom planu, ali i što se tiče globalnih izazova. Po meni to mora biti osoba koja je zaista ne samo neovisna, nego je sposobna autonomno donositi one odluke koje nekada politici nisu možda drage, ali su važne zbog cjelokupne sigurnosne situacije. Imali smo određenih upita o pozicioniranju SOA u slučaju sigurnosnih provjera sudaca, imali smo i određenih pitanja koje se tiču sigurnosnih provjera upravo Ivana Turudića. I to su pitanja koja se još uvijek nisu razjasnila, mi očekujemo da se razjasne. Mislite, dakle, da Markić nije takva osoba na koju tražite? Pa neću se još izjašnjavati jer nismo još o tome donijeli odluku, međutim, neke stvari zamjeramo na razini netransparentnosti u smislu da još uvijek nije jasno koja je bila uloga sigurnosno-obavještajne agencije u sigurnosnoj provjeri Ivana Turudića 2019. godine i je li sigurnosno-obavještajna agencija 2019. godine u svome izvješću napisala da se radi o sucu koji se nalazio sa tada već optuđenikom Mamićem koji je upravo bio izašao iz istražnog zatvora. Dakle, to su neke bitne činjenice da bi se utvrdilo je li SOA dobro obavila svoj posao, pa to nisu uzeli u obzir oni koji su odlučivali o njegovom imenovanju, ili se radilo o tome da to nije bilo u izvještaju. Ja mislim da je to važno činjenica.